Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u drugoj bujci nove sezone. Odmah na početku emisije, eto, pozdravljam vjerne gledatelje u Hercegovini u Šujici. Tamo je jedan humanitarni turnir večeras, eto, trebao sam biti tamo, ja se ispričavam na nedolasku, ali u svakom slučaju, drage prijatelje, vjerne gledatelje u Šujici i svugdje drugdje u Herceg Bosni, pozdravljam. Pozdravljamo i Filipa Marušića i Darija Majića iz Vinišća, pokraj Trogira, gledajte i dalje Bujicu, hvala vam na javljanju. U studiju Bujice večeras je jedna od ključnih osoba, zahvaljujući kojoj je došlo do osuđujuće presude udbaškim ubojicama u Minhenu, Zdravku Mustaču i Josipu Perkoviću. S nama u studiju Bujice je jedan od ključnih svjedoka, istraživač, vodeći hrvatski istraživač zločina UDBA-e i ugledni publicist, glavni tajnik počasnog Blajburškog voda, gospodin Bože Vukušić. Gospodine Vukušiću, dobra vam večer i dobrodošli u Bujicu. Dobar večer, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima Bujice u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i u hrvatskom iseljeništvu. Mnogo se spekuliralo o tome hoće li presuda biti izrečena prijevremenih parlamentarnih izbora i hoće li ona biti dominantna tema kampanje u Hrvatskoj. Neki su činili sve da ona ne bude izrečena prije. Međutim, mi smo samo dva dana prije dana pobjede, dana hrvatskih branitelja i slavljenja najveće hrvatske vojne pobjede Oluje, kao poklon iz Bavarske dobili osuđujuću presudu. Je li vas iznenadilo to što su, evo, pedantni Nijemci tempirali ovu presudu upravo pred Oluju, pred izbore, ili je naprosto to slijed nekih posve uobičajenih procesnih okolnosti? Ja mislim da je ovo drugo u pitanju, da je to slijed procesnih okolnosti. Njemačko pravosuđe, sudstvo je neovisno i na njega je praktički nemoguće utjecati. Oni su prepoznali u nastojima, prijedlozima u toku suđenja rasprave odvjetnika Ante Nobila da on želi suđenje odugovlačiti i nama je, pa smo mi postavilo se pitanje zbog čega on to čini. Jer u svakom slučaju nije u interesu njegovog klijenta Perkovića i Mustača da sjede u zatvoru i čekaju presudu duže nego što je to potrebno. I onda je se nametnuo kao jedini logičan zaključak da on želi prolongirati presudu nakon izbora u Hrvatskoj, jer je pretpostavljao kakva će presuda biti, da će Perković i Mustač biti proglašeni krivima i da će obrazloženje presude biti problematično za SDP kao slijednicu pravnu i političku Saveza komuniste Hrvatske, čija vodeća tijela, odnosno predstavnici članovi tih vodećih tijela su sudjelovali u odobravanju i naredbi tih ubojstava. Pa se može praktički smatrati da je predsjedništvo, odnosno kako se poznatije kao Centralni komitet Saveza komunista, je jednim svojim dijelom praktički funkcionirao kao zločinačka organizacija. I normalno da konotacije takvog jednog obrazloženja osuđujuće presude ne mogu nikako biti dobrodošle i prihvatljive SDP-u i ne mogu mu pomoći. Mogu mu jedno odnemoći u ovoj izbornoj kampanji. Ali ponavljam, njemačko je pravosuđe i sudstvo neovisno i oni nisu htjeli sudjelovati u ovim našim političkim igrama niti na jedan način, niti pomažući SDP-u, niti mu odnemažući, nego često regularno, procesno donijeti presudu kad je za to vrijeme. Idemo sad, dragi gledatelji, na uvodni prilog naše kolegice Lorene Šafarić. Riječ je naravno o povijesnoj presudi jugoslavenskom državnom terorizmu. Za prilog ekskluzivno govori najpopularniji hrvatski političar i ministar kulture dr. Zlatko Hasanbegović, koji je ujedno i kandidat Hrvatske demokratske zajednice u drugoj izbornoj jedinici na trećem mjestu pod rednim brojem 3. Govori i o presudi i predsjednica udruge Hrvatski križni put, koja je kandidatkinja HDZ-a u prvoj izbornoj jedinici pod rednim brojem 11. Znači, pogledajmo što su Hasanbegović i Esih rekli o presudi u Minhenu.
povijesna presuda Minhenskog suda u udbaškim ubojicama Josipu Perkoviću i Zdravku Mustaću donijela je pravdu ne samo obitelji ubijenog Stjepana Đurekovića, već i mnogim drugim hrvatskim obiteljima koje su godinama patile zbog jugoslavenskog državnog terorizma. Minhenska presuda bez sumnje ima povijesni značaj s dalekosežnim političkim i društvenim posljedicama koje u ovom trenutku zapravo cjelovito niti ne možemo sagledati. Ta njihova kazna doživotnog zatvora pokazuje zapravo i težinu njihovih nedjela i nedjela čitavog jugokomunističkog represivnog sustava, jer je potpuno jasno da se on bavio čistim terorizmom. Više od 3 desetljeća čekalo se da netko UDBA-i stane na kraj. I to je sada učinio Visoki zemaljski sud u Minhenu, a ne hrvatsko pravosuđe. Udbaške ubojice do zadnjeg trenutka štitio je SDP, pravni, imovinski i ideološki slijednik zloglasne komunističke partije. Njemačko pravosuđe i Minhenski sud zadali su pravno, politički, ali i moralni udarac Ivi Josipoviću, Zoranu Milanoviću i SDP-u kao imovinsko, pravnom, duhovnom i stvarnom slijedniku partije koja je provodila državni teror nad svojim građanima, što je i ova presuda potvrdila. Zbog zaštite udbaša Perkovića i Mustača, bivši premijer Zoran Milanović bio je spreman zaratiti s cijelom Europom, a posebno Njemačkom. Godine 2013. donio je famozni Lex Perković i teško osramotio Hrvatsku neposredno prije ulaska u Europsku uniju. Cijeli slučaj Lex Perković pokazuje snagu i ukorijenjenost udbaške duboke države koja nije prezala niti od instrumentalizacije ustanova Republike Hrvatske za ostvarenje svojih uskih parcijalnih interesa i po cijenu narušavanja međunarodnog ugleda Republike Hrvatske. Nakon onoga što se pokušalo 2013. godine, dakle, zaštititi tu gospodu da dobiju ovu zasluženu kaznu, potpuno je jasno da su neki čimbenici u tom procesu morali u međuvremenu odstupiti, što nisu učinili, tako da njihovu reakciju još uvijek čekamo, pa ako ništa drugo u vidu jedne ispreke hrvatskom narodu. Bavarski sudac Manfred Dauster presuđenim doživotnim zatvorskim kaznama Mustaču i Perkoviću zapravo je pokazao politički ovisnom pravosuđu u Hrvatskoj kako bi se trebalo ponašati u demokratskom sustavu. Presuda konačno potvrđuje da riječ lustracija ne smije biti prognana iz hrvatskog javnog i političkog života, već mora postati predmetom ozbiljne, pravne, znanstvene, stručne i etičke rasprave lišene bilo kakvih usko stranačkih interesa. Ono što na kraju krajeva kao društvo moramo shvatiti da je nakon ove presude nužno pristupiti, znači, suočavanju poglavito sa nasljeđem komunističke totalitarne prošlosti kojega, evo, možemo svjedočiti svakoga dana još uvijek da je prisutno i u našoj domovini. Dakle, smatram da je odmah po završetku izbora potrebno početi djelovati u tom smjeru i sa svih društvenih pozicija, javnih pozicija, političkih pozicija, istraživačkih pozicija učiniti ono što je na svima nama, a to je suočiti se s prošlošću isključivo radi naše bolje budućnosti. Pokušaja procesuiranja Perkovića bilo je i u Hrvatskoj, no pravosuđe nikada nije smjelo ići protiv UDBA-e. U to su se osvjedočili brojni stradalnici, od obitelji Mire Barešića do Nikole Štedula, koji je uspio preživjeti atentat u Škotskoj, ali ne i procesuirati nalogodavce. Jugoslavenska UDBA, dakle, proganjala je apsolutno sve svoje političke oponente, svoje protivnike, dakle, kažnjavala ih je od verbalnog delikta pa sve do samih likvidacija.
Jedan od ključnih svjedoka u minhenskom procesu bio je Bože Vukušić, nekadašnji politički emigrant, publicist i vodeći hrvatski istraživač zločina UDBA-e. Perković i ekipa čak su razmišljali o njegovu ubojstvu, a namjestili su mu i 10-godišnji montirani proces u Splitu. Ono što je važno reći, te likvidacije, koliko god smo za njih više upoznati da su se događale u hrvatskoj emigraciji, događale su se i na tlu Jugoslavije. To je jedna još u potpunosti neistražena tema kojoj će, dakle, u budućnosti također trebati posvetiti istraživačkog napora. Pravda je na kraju ipak pobjedila. Presuda u Minhenu objavljena je u najnezgodnije moguće vrijeme za SDP, stranku nasljednicu komunističke partije. Unatoč pokušajima Perkovićeva odvjetnika Ante Nobila i njegovih političkih saveznika Zorana Milanovića i Ive Josipovića, proces je završio taman uoči prijevremenih parlamentarnih izbora, a sama presuda je pravi poklon napaćenim Hrvatima pred 21. obljetnicu Oluje. Svako okretanju budućnosti treba prethoditi cjelovito suočavanje s prošlošću u sklopu svoga ministarskog djelovanja. Začeo sam vrlo važnu reformu donošenjem novoga arhivskoga zakona. U tu svrhu trebali su raditi važni pravni, znanstveni i povijesni čarski autoriteti. Zakon je trebao biti donesen početkom sljedeće godine, a njegova glavna pravna pozadina bilo je potpuno bezovjetno i bez bilo kakvih ograničenja otvaranje cjelokupnog arhivskog gradiva državno-partijskog aparata do 30. svibnja 1990. godine. I sada iz ove perspektive mogu reći da je to jedan od važnih, ako ne i najvažniji bio razlog kampanje klevetničke kojom sam bio izložen od prvoga dana svoga ministarskog djelovanja. Gospodine Vukušiću, doktor Hasanbegović evo po prvi puta javno rekao da je glavni razlog kampanje koja je bio izložen, one negativne svih onih raznih udruga od Gonga, Platforme 112 i tako dalje, to što je otvorio i išao zapravo sa zakonom koji bi otvorio arhive, gdje bismo onda vidjeli i mnoga druga udbaška nedjela, ne samo u političkoj emigraciji, nego i ona koja su se dogodila i u bivšoj propaloj Jugoslaviji. To je bio glavni razlog, naravno bilo je i onih drugih razloga, zatvorio je pipu onim neradnicima razno raznim, ali kako to komentirate? Kakva je važnost minhenske presude i u tom kontekstu? Pa ja pretpostavljam i od početka sam sumnjao da je to zapravo glavni razlog napada na Zlatka Hasanbegovića, to što je od samoga početka počeo sa pripremama izjava i izmjena zakona o arhivama i otvaranja arhiva po uzoru na Sloveniju, gdje su oni dosta otvoreni. Znači i arhivi bivše službe državne sigurnosti, ali isto tako i partijski arhivi, odnosno dosjeji svih javnih osoba. Jer na čelu je nijedna javna osoba nema pravo na zaštitu svog podataka i svog dosjeja od javnosti. Na suđenju u Minhenu je već sudac u usmenom obrazloženju presude naveo kronologiju suradnje sa Hrvatskom u tom suđenju, gdje je u početku Hrvatska potpuno odbijala, odnosno tadašnji glavni državni odvjetnik Mladen Bajić je potpuno odbijao i ignorirao zahtjeve i suradnju sa njemačkim redarstvenim i pravosudnim tijelima. S vremenom se taj odnos promijenio da bi na kraju iz Hrvatske otišlo dosta dokumenata, međutim pitanje, znači poslano je ono što je bilo na raspolaganju. Sad postavlja se pitanje je li to sve? I ako nije sve što je
sa ostatkom, jer je sigurno da je u arhivama, to se vidi po fragmentima koji su otkriveni naknadno, koje očigledno neko prilikom čišćenja arhiva je promaklo mu je da ih skloni, se vidi na koji način je to posebno što je bilo važno za njemački sud funkcionirao taj proces od predlaganja do odobravanja i organiziranja likvidacija u inozemstvu. Recite mi, zašto bi netko danas u Hrvatskoj i tko je ta osoba, jer riječ je o ljudima na funkcijama, zašto bi netko štitio udbaške ubojice? Zašto je Mladen Bajić, za koga je on to radio? Nije nikakva tajna da je bio dobar sa Josipovićem. Je li razlog tome što je Saša Perković eto bio dugo godina ključni savjetnik u uredu predsjednika? Kakva je tu uloga SDP-a, Milanovića, Igora Dragovana? Možete li nam nešto više o tome reći? Možda osobni razlog zbog kojeg je Mladen Bajić tako postupao jesu naznake da je i on sam bio suradnik jedne od jugoslavenskih tajnih službi. Međutim, ovdje ključno je to da glavni razlog za takvo postupanje je zaštita SDP-a. Jer kad bi se svi ti arhivi otvorili, tada bi bilo potpuno jasno da je Savez komunista bio svojevrsna zločinačka organizacija. I to bi bilo katastrofalno za SDP kao njegova pravnog, političkog i ideološkog slijednika. I tada bi došlo praktički do svojevrsnog urušavanja tih političkog odnosa, političkih snaga u Hrvatskoj. I u tom slučaju bi SDP ne samo u Hrvatskoj izgubio na ugledu i utjecaju, nego bi vjerojatno u socijalističkoj europskoj internacionali izgubio svaku podršku i došao bi u pitanje njegov status, članstvo u socijalističkoj internacionali. Kad bi se to sve saznalo i otkrilo da je vodstvo SDP-a od 1990. do danas sve činilo da bi sakrilo te činjenice o tim zločinima. Oni su zapravo znači skrivali tragove svojih vlastitih zločina. Dajte nam recite kako je to funkcioniralo. Je li moguće da je recimo Račan kojem oni polažu vijence na grob naređivao ubojstva? Ili sudjelovao u tom procesu? On je sigurno bio upoznat. Znači, u vrijeme kad je on bio izvršni sekretar Centralnog komiteta i kasnije član Centralnog komiteta, on je sigurno bio upoznat. To je meni u razgovoru su mi rekli neki članovi Centralnog komiteta. Da je jedan krug njih, ne svi članovi Centralnog komiteta, ne svi izvršni sekretari, nego neki zaduženi za unutarnju politiku i sigurnost, za vojna, za obranu i tako dalje, za suradnju sa inozemstvom, za vanjske poslove, oni su sudjelovali u odlučivanju o tome. A neki drugi su već u tijeku odlučivanja u kojemu nisu osobno sudjelovali, ali su znali što je u pripremi, a skoro svi, nakon što bi se nešto dogodilo, su znali to. Znači, Ivica Račan je u najmanju ruku znao za to, bio suglasan za te akcije, sa izvođenjem tih ubojstava i nije im se protivio. I što je najvažnije, nikad nakon što je stvorena samostalna i demokratska Hrvatska država, nikad se nije od toga ogradio, nikad nije izražio žaljenje obiteljima ubijenih. Recite mi, znači li ova presuda u Minhenu plus recimo otvaranje arhiva na kojima inzistira dr. Hasanbegović možebitnu mogućnost otvaranja novih procesa i u Njemačkoj i u Hrvatskoj? U Njemačkoj su već neki procesi otvoreni. I vodi se istraga još od nekoliko ubojstava, naročito u Bavarskoj, u Minhenu. Tako da, u međuvremenu, ne znam, jer ja sam od 2004. do 2012. dao 22 izjave njemačkoj policiji.
a sveukupno sam svjedočio 10 dana, 3 dana u prvome procesu 2006. i 2007. godine i sada sam svjedočio 7 dana. Tako da sam u tim ispitivanjima vidio da se vodi još nekoliko procesa i znam konkretno u kojim se slučajima radi. Možete govoriti o tome? Pa to je slučaj ubojstva Ante Đapića i ubojstva Đura u Nürnbergu u Bavarskoj i ubojstva Ante Kostića i Đura Zagajskoga u Nürnbergu. Ali isto tako su reaktivizirani i slučajevi ubojstava još iz kraja 60. godina. Međutim, pitanje je li iz tog vremena ima još živih aktera, počinitelja, pa je pitanje onda u kom pravcu i dokuda te istrage će dovesti. Zbog ovako britkog jezika i čestitog pristupa imali ste velikih problema, gospodine Vukušiću. Sad vidimo da je Njemačka dokazala da je zapravo Mustač i Perković da su naredili ubojstvo Đurekovića. Jel vas tog aspekta uznemiruje ono što ste vi proživjeli i zapravo, eto, reći ćemo našim gledateljima, oni su htjeli ubiti i vas? Pa prva informacija da se spremalo moje ubojstvo je još iz sredine drugoga mjeseca 1992. godine, kad je na ulazu prije Šibenskog mosta iz pravca Vodica je ranjen nastradao jedan čovjek koji nosi isto ime i prezime kao ja i iz istoga mjesta. I tada su se pojavile sumnje da je to zapravo što su atentat taj na njega, da je bio namijenjen meni. Ali to nije se uspjelo. Do sada postoje indicije. Normalno, državno odvjetništvo i policija nikad nije ozbiljno na tome ništa radila. On je stjecajem okolnosti preživio. Teško bio ranjen i preživio. I on je sam meni ispričao kako je to bilo i rekao da je to što se njemu dogodilo zapravo bilo namijenjeno meni. 1999. godine u Zagrebu je počelo suđenje Vinku Sindičiću zbog ubojstva Brune Bušića. I tada su ove strukture, Perković i Mustač, smatrale mene praktički najodgovornijim za pokretanje tog suđenja i što je došlo do toga i do izručenja Sindičića Hrvatskoj. Znamo, to je suđenje bilo završilo kao farsa, Sindičić je oslobođen. Sudac koji ga oslobodio, Damir Kos, je danas sudac Vrhovnog suda. Za nagradu? Da, on je nakon toga promaknut. A njegova supruga Jadranka Kos je sutkinja Županijskog suda u Velikoj Gorici koja je bila odbila izručenje Mustača Njemačkoj. I tada su oni krajem 99. znači još prije samih izbora i prije same smrti, znači predsjednika Tuđmana, inicirali, znači, i to njihove strukture, njihovi jataci unutar HDZ-a. Na čelu sa Ivanom Jarnjakom, to mogu otvoriti reći, koji je tada bio predstojnik Ureda za nacionalnu sigurnost. I pokrenuli su u Splitu protiv mene istragu zbog navodne otmice Blagoja Zelića, koji je bio jedan od najbližih suradnika Josipa Perkovića i Zdravka Mustača po pitanju organiziranja likvidacija hrvatske političke emigranta. I to suđenje se rastezalo punih 10 godina, pošto nisu imali nikakvih dokaza protiv mene, ali optužnica nije povlačena. Da bi kratko nakon što je raspisana tjeralica za Josipom Perkovićom 2009. odnosno objavljena 2010. godine, tadašnji predsjednik države Ivo Josipović u intervju Večernjem listu zatražio od Mladena Bajića i od sudstva da se mene procesuira i osudi. Preventivno da se spriječi moja uloga na mogućem suđenju u Minhenu u Njemačkoj. Vi dakle tvrdite da se bivši predsjednik izravno miješao u postupke sudova u Hrvatskoj kako bi zaštitio udbaške ubojice. On je to izjavio, on je tražio moje procesuiranje. Ja sam to na suđenju u Minhenu kao svjedok rekao
i obrazložio na zahtjev predsjedavajućeg suca Daustera, iako je tražio od mene da iznesem sve što znam o tome, sve te pojedinosti. Ja sam predao i taj intervju koji je Josipović dao večernjima. Kako je njemački sudac reagirao? To je, oni jednostavno ne mogu vjerovati da je to moguće. Također zanimljivo je, sjetimo se kada je Zoran Milanović inzistirao na Lex Perković, kada je činio sve kako bi zaštitio udbaške ubojice. On se baš pozivao na ovu presudu Velikogoričkog suda. I sad je zanimljivo ovo što ste malo prije rekli. Milanović se, dakle, poziva na presudu Velikogoričkog suda, to je učinio javno, a rekli ste da je sutkinja koja je to zapravo potpisala za Mustača, tako zaštitila ga, ona je, dakle, bila involvirana na neki način u proces oslobađanja Sindičića. Njen suprug, on je njega oslobodio, i što je najinteresantnije, u presudi, u oslobađajućoj presudi, on među ostalim navodi da uopće nije sigurno da je UDBA ubila Bušića, nego da je on moguće žrtva unutar emigrantskog obračuna. Vrlo zanimljivo. Ajmo sad vidjeti, dragi gledatelji, kako je to izgledalo na debati Hrvatske radiotelevizije kada su za minhensku presudu, kada je kolega Togonal za minhensku presudu pitao Milanovića i Plenkovića. Da vidimo što su rekli i posebno obratite eto pozornost na završetak ovog priloga. Komentirali ste da su udbaški egzekutori dali putovnicu Franji Tuđmanu. Ljudi za koje se na kraju odlukom, nažalost, njemačkog suda, a ne hrvatskog, i to me tišti, trebalo im je suditi ovdje. Gospodin Plenković zloupotrebljava kad sam figurativno rekao da bi to hapsio. Gledajte, ti ljudi su uživali zaštitu. Oni su igrali važnu organizacijsku ulogu u osnivanju HDZ-a. Ja nisam rekao da je HDZ udbaška stranka, a kamoli da je UDBA osnivala hrvatsku državu, ali njihove zasluge su tu. O njima piše vrlo precizno prvi premijer, odnosno jedan od prvih premijera, Josip Manolić, i to ne piše zato da nekom napakosti, nego zato jer je to fakat. A na kraju, i šokiran sam, ispada da je pred njemačkim sudom utvrđeno da su ti ljudi bili udbaški egzekutori. Na kraju krajeva, još samo jedna rečenica, da sam tada bio državnik, sigurno ne bi uzeo za suradnika osobu koja je vodila odjel za neprijateljsku emigraciju za vrijeme Jugoslavije. Pa to naprosto ne ide. To ne ide. Mislim, neće me niko uvjeriti da je to slučajno. Gospodine Plenkoviću. Dakle, ove insinuacije, dakle, ko je davao putovnicu prvom hrvatskom predsjedniku, doktoru Franju Tuđmanu, treba postaviti pitanje zašto on imao putovnicu. Kakva je to država bila, kakav je to sustav bio, čiji je to slijednik SDP gdje ljudi nisu mogli slobodno putovati, slobodno komunicirati. Ono što je izuzetno važno, dakle, je da cijela ova tema, cijela presuda Visokog suda u Minhenu potiče Hrvatsku na pravu istinsku raspravu o suočavanju s prošlošću koju mi nismo proveli početkom 90. godina zbog velikosrpske agresije na Hrvatsku, i to je ono što naše društvo i našu zemlju još uvijek čeka. Reakcija? Što se mene tiče, odgovor je ne. Dakle, nakon 26 godina se nismo uspjeli uvjeriti. Ja neću postavljati pitanje što je gospodin Plenković radio u socijalizmu, iz kakve obitelji, vjerujem i znam iz poštene, profesionalne, ja znam iz kakve sam ja, ali ja nemam ambiciju da se s time nastavimo natezati. Ovu vrstu dijaloga neka vode u HDZ-u, neka se pitaju tko su bili njihovi mentori i sponzori, to je bit priče. Ja u tome neću sudjelovati. Hoće li presuda Mustaču i Perkoviću na sudu u Minhenu biti uvod u čitavu seriju sličnih procesa u Njemačkoj? Njemačko državno tužiteljstvo najavilo je tu mogućnost. Jesu li Njemci počeli ilustraciju u Hrvatskoj? Njemci su, to smo već u onom prvom dijelu rasprave, u svakom slučaju pridonijeli pravom suočavanju s prošlošću, pravom suočavanju sa državnim terorizmom koji je postao za vrijeme bivše SFRJ protiv hrvatskih emigranata, protiv hrvatskih ljudi u inozemstvu. I mislim da je ovaj slučaj jako puno toga kompenzirao što se nije napravilo u zemlji na vrijeme, i mislim da su svi oni koji su pokušali to spriječiti, a evo, predsjednik tadašnje vlade koji je 28. lipnja predložio zakon, prije dva dana prije članstva u Europskoj uniji, na tome nije učinio ništa, nego naprotiv, mislim da je ovo poticajno za ono što sam rekao, pravo suočavanje s prošlošću. Reakcija? Nisam razumio što je gospodin Plenković htio reći, a pozorno sam slušao. Reći ću sljedeće, važno je. Dakle, Njemačka
ne može provoditi lustraciju u Hrvatskoj, to mora napraviti Hrvatska. Za razliku od gospodina Plenkovića koji ima razumijevanja za gospodina Barišića, a nema za ove fiksere koji su ubijali po inozemstvu, a kasnije dijelili putovnice HDZ-ovcima, ja nemam razumijevanja ni za jedne. I radit ću na tome da hrvatski građani budu izručivani isto kao njemački. Jer nama se dogodilo, na dan kada je taj Perković, kako se zove drugi, izručen, da nam Njemačka odbila izručenje jednog čovjeka po istim osnovama. To je zato što je to loše pregovarano. Vrijeme je isteklo? Da, da, u redu. Reakcija? Sad ulazimo u nijanse o zakonu o pravosudnoj suradnji u kaznenim stvarima, ali bit je bila politička. Sad se vi pravite da ne znate kako se zove ovaj drugi. To mi stvarno moram priznat, djelo je sada, rekli bi Francuzi, alucinant. Gospodine Vukušiću, stvarno vjerujete Milanoviću kad eto ovako pred cijelom nacijom kaže da ne zna kako se zove ovaj drugi, da ne zna za Zdravka Mustača? To je normalna stvar, da mu se ne može vjerovati, jer u drugoj polovici 2013. godine ova tema Lex Perković, izručenje Perkovića i Mustača Njemačkoj je bila najaktualnija i najvažnija stvar tijekom 3-4 mjeseca. Međutim, sad kad ponovno čujem ovu izjavu Milanovića i njegove namjere da on sa tom grupacijom i ekipom nije povezan i da on njih zapravo nije htio zaštititi, moram biti indiskretan. Iako sam obećao čovjeku da to što mi je rekao neću prepričavati dalje, ali sad više ne mogu izdržati. Znači, 2014. godine nakon izručenja Perkovića u Hrvatskom novinarskom domu je bila promocija jedne knjige na kojoj je bio i Milanović i Vladimir Šeks. I Vladimir Šeks negdje mu se žurilo i kratko nakon završetka promocije mislio napustiti dvoranu i ići. Da bi nekoga sa leđa povukao, on mi to prepričava, povukao za rame i počeo mu prijetiti ti si za ovo kriv, ti si za ovo kriv. Ti si kriv što onoga nisu osudili u Splitu i što je do ovoga došli. Znači, on je odneku dobio informaciju da je Vladimir Šeks utjecao nas da Splitski županijski sud mene osudi, jer oni nisu mogli shvatiti da jedna mlada sutkinja ne podliježe političkim pritiscima i ucjenama čak, nego da sudi presudu i da je presudu donijela na temelju dokaza. Dokaza protiv mene nije bilo nikakvi. Nego su mislili da je netko jak i utjecajan u pravosuđu sa druge strane radio na tome da se mene oslobodi. A normalno, Vladimir Šeks, ja sam tada bio čak u sukobu sa Vladimirom Šeksom. Vi dakle tvrdite da je Milanović izravno utjecao na određene tokove u hrvatskom pravosuđu i da je štitio Perkovića i Mustača. On je smatrao da je mene trebalo osuditi kako ne bi došlo do izručenja Perkovića i Mustača Njemačkoj. A kad govori u debati o hapšenjima, onda nam je zapravo sve potpuno jasno. Jedino bi se Vladimiru Šeksu ispričao, iako običao sam da ovo neću javno nigdje reći, ali nakon ove izjave Milanovića nisam mogao odoljeti da tome kažu. Što vi kažete da je netko bio spreman zaratiti s cijelom Evropom samo kako ne bismo i riskirati ulazak u Europsku uniju u krajnjoj liniji samo kako bi se zaštitili ubojice? Pa evo, vidite, on je bio spreman, znači, na to podržati to da se mene osudi ovdje bez dokaza, bio je spreman kompromitirati Hrvatsku u Evropskoj uniji, u međunarodnoj političkoj sferi. Bio je spreman apsolutno na sve. A kaže da mu ti ljudi ništa ne znači. A ja znam da danas u tajništvu SDP-a kao analitičari i savjetnici rade bivši dužnosnici UDBA-e. I da su članovi predsjedništva SDP-a. Bivši suradnici UDBA-e. I bliski rođaci, nekadašnji visoki djeca, zetovi bivših dužnosnika UDBA-e i da su upravo po toj udbaškoj liniji se angažirali u SDP-u i došli na velike funkcije. Interesantno je još nešto. Milanović kaže da to nije njegov svijet, a jedan od ključnih ljudi u njegovoj vladi je bio gospodin Mladen Penović, šef Državne agencije za upravljanje državnom imovinom, državnog ureda. Vi ste za njega izjavili u ovoj emisiji da je bio suradnik KOS-a, on vas je tužio i izgubio je sud. Dakle, ispada da ste govorili istinu kao u ostalom i većina gostiju Bujice, ali ovdje smo opet ulovili Milanovića. On kaže da to nije njegov svijet, da to nisu njegovi suradnici,
A onda ispadne da mu je državnom imovinom raspolagao jedan Kosovac. Možete mi to komentirati? Presuda je za sada nepravomoćna, znači prvostupanjska, i presuđeno je da ja nisam ništa rekao što nije točno i da nisam oklevetao gospodina Pejnovića, jer sam sudu predočio dokumente, a isto tako i svjedoke koji su potvrdili sve moje navode koje sam ja o njemu rekao. I rekao sam dvije netočnosti, da je on bio šef kabineta Stanku Stojčeviću, a nije Stanku Stojčević, nego Miki Špiljku, prethodniku Stanka Stojčevića, i da je izjavu da ja znam da je on bio suradnik KOS-a iz izjave Radenka Radojčića, pošto je to nešto što sam ja prije 15 godina čitao, radio, nije iz izjave Radenka Radojčića, nego iz dokumentacije zapljenjeno u sklopu akcije Labrador, gdje su se nalazili dokumenti iz kojih je proizlazilo da je on radio za KOS. Ali odmah mogu napomenuti da od 2001. godine, kad sam počeo objavljivati knjige i bavio se publicističkim radom, mene je tužilo skoro 10 raznih ljudi koji su smatrali da sam ih ja oklevetao što sam napisao da su bili suradnici UDBA. I nijedan ja slučaj nisam izgubio, jer sam u svim slučajima uspio dokazati dokumentima i svjedocima da ono što sam napisao da je bilo točno. Zato ste bili vjerodostojni sud u Minhenu. Ono što se prožimlje i kroz prilog, o tome je govorila Bruna Esih, nešto izravnije Hasanbegović, to je taj pojam lustracija ili, kako ga Njemci zovu, suočavanje s prošlošću. Vidjeli smo da je taj termin usvojio i predsjednik HDZ-a Plenković i da je zapravo o potrebi za suočavanje s prošlošću govorio i u televizijskoj debati protiv Milanovića. Milanović je, ne znamo iz kojih razloga, radio grimanse. Dobro, možda bi mu trebalo uzorak kose uzeti, ali to ćemo drugi put načeti kao temu. Recite vi meni, što znači za Hrvatsku suočavanje s prošlošću? Pa to nakon 25 godina Hrvatske države, broj onih pojedinaca koje bi lustracija zakečila sveo se na minimum. Zbog toga to u tim prijedlozima, u pokušajima, ne bi trebao biti prioritet. Ne pojedinci koji bi podlijegali tom zakonu, nego loše strane totalitarnog komunističkog nasljeđa kao fenomen. I zbog toga je, i slažem se da je puno bolji termin suočavanje s prošlošću, znači suočavanje sa tim fenomenom, a manje je pogodan termin lustracija za kojega se uvriježilo da bi on pogađao pojedince. Ono što je interesantno, kada netko spominje suočavanje s prošlošću, onda odmah Milanović i takvi, ali i neki drugi, recimo, reći ćemo djeca crvene buržoazije, govore o potrebi bijega od ideoloških tema, pa kažu odmah to postaje ono tema tipa ustaša i partizani, iako UDBA nema nikakve veze sa ustašama i partizanima, i zapravo, pa normalno je da ljudi žele znati ako im je netko nekog ubio, kako je tim obiteljima, zašto Milanović eto tako po vašoj procjeni nastupa i zašto on ne želi raspravljati o tim temama, pa sad vidimo da vrlo ozbiljno misli odustati od daljnjih debata, jer očito je procijenio da je ovdje na skliskom terenu. Pa suočavanje s prošlošću njemu ne odgovara, jer bi to bilo i suočavanje sa SDP-om kao fenomenom, kao nasljednikom komunističke partije. I onda bi trebalo se suočiti s tim što je u tome nasljeđu prenijeto u SDP negativno i loše, politički i nacionalno i tako dalje. I normalna stvar da to njemu ne odgovara, jer bi bila rasprava, jer bi to dovelo na kraju do rasprave o samome SDP-u kao nasljedniku, znači komunističke partije, uključujući i ovo nasljeđe, ljude, organizaciju i logistiku koju su naslijedili, a koja je za vrijeme Jugoslavije bila korištena za raznorazne represivne akcije među kojima su najradikalnije bile likvidacije političkih protivnika. Ono što je Bruna Esih izjavila, ne samo u iseljeništu, ne samo u emigraciji, nego je UDBA likvidirala ljude i u Jugoslaviji bez zakona, bez istrage.
Kada bi se otvorili arhivi, mi bismo sigurno saznali puno više obitelji ljudi koji su stradali kao političke žrtve u bivšoj Jugoslaviji, puno bi više saznali nakon otvaranja arhiva. Normalna stvar. S tim da je dio arhiva SDP predao Hrvatskom državnom arhivu, ali je interesantno da dokumentaciju iz razdoblja, kad su se događale razne likvidacije u iseljeništvu i ovdje, par mjeseci prije i par mjeseci poslije toga nema navodno nema dokumentacije. Tko je to mogao očistiti? Pa tajništvo SDP-a, prije nego što je predalo Hrvatskom državnom arhivu. Znači, djeca i rođaci udbaških dužnosti. A to se događalo posljednjih par godina, upravo dok je Zoran Milanović predsjednik SDP-a. I to je nemoguće da se ta dokumentacija uništavala bez njegova znanja i odobrenja. Vi dakle tvrdite da on jednu spiku ima za javnost, a zapravo čini nešto posve drugo i to sustavno. To je apsolutno jasno. Dobro. Ono gdje moramo biti korektni prije evo, telefonskog poziva koji ćemo uzeti, gospodin Karamarko, kojeg neki sad zaboravlja, ali moramo biti pošteni pa reći, je inzistirao na tim temama, na suočavanju s prošlošću, na lustraciji, što dođe na isto, i žestoko je napadao Milanovića kada je na dnevnom redu bio upravo taj Lex Perković. To kao da se zaboravilo. Da, ja sam o tome... Je li ova presuda u Minhenu i pobjeda politike Tomislava Karamarka? Ja sam u Minhenu kao svjedok govorio o tome i to upravo odgovarajući na pitanja Ante Nobila. Jer njega je zanimalo je li SOA pod vodstvom Tomislava Karamarka meni pomagala, je li mi dostavila određene podatke koje sam ja prosljeđivao, koje sam ja navodno prosljeđivao Njemcima. I ja sam rekao da, ja sam u to vrijeme... Znam da je stav Tomislava Karamarka i Milijana Brkića i još nekih ljudi koji su radili u SOA-i bio pozitivan po tome i da su oni sve radili da pronađu dokumente koje je Njemačka tražila. I da su oni te dokumente u sustavu međunarodne pravne suradnje htjeli preko glavnog državnog odvjetništva, odnosno Mladena Bajića, proslijediti u Njemačkoj. Međutim, on je to odbio, on to nije napravio. Bajić? Bajić. Koliko sam saznao, sve je zapakirano, vratio nakon nekoga vremena u SOA-u. E sad, na početku ovoga suđenja, kad su Njemci to ponovno tražili, sad više nije išlo preko državnog odvjetništva, nego je išlo preko suda. I pošto je to ta suradnja bila u nadležnosti Županijskog suda u Zagrebu, tadašnji predsjednik Županijskog suda Ivan Turudić je tu kompletnu dokumentaciju iz tog terena proslijedio u Njemačku i ona je bila značajna za osuđujuću presudu. Međutim, ja sam otprije imao neke naznake što se u toj dokumentaciji nalazi. I kažem, ta je dokumentacija još 2006. godine najvećim dijelom bila prikupljena po naredbi tadašnjeg ravnatelja SOA-e Tomislava Karamarka i njegovog suradnika Milijana Brkića. Znači imali su pozitivnu ulogu. Da, da. Je li ovo sve što se dogodilo, posebno kad idemo medije koji su ih napadali, možda i udbaška osveta? Ja nisam toliko upućen u taj slučaj. Meni je u svakom slučaju žao što se to sve skupa dogodilo i žao mi je što ja osobno pri kraju tih razvoja događaja nisam mogao razumjeti niti postupke Tomislava Karamarka i dati mu podršku. A to mi je posebno žao zbog ove dobre suradnje koje smo imali prethodnih godina oko istraga u Njemačkoj. Idemo sad napraviti jednu malu digresiju. Zbog naravno naših gledatelja u Vukovaru i Slavoniji morali smo reagirati. Na telefonskoj liniji u Vukovaru imamo predsjednika stožera za obranu Hrvatskog Vukovara, pukovnika Tomislava Josića. Gospodine Josiću, dobra vam večer. Dobro večer, poštovanje. Ja bih zaista volio da vas ponekad nazovemo u Vukovar i zbog vedrijih tema, ali provokacije koje su započele oskrnućem spomenika Miri Barešiću nastavljene su i u Vukovaru gdje je oskrnavljen spomenik Jean-Michel Nicolier. Ono što je vijest za Bujicu, a drugi mediji vjerujem da posebno televizije neće to objaviti, prema našim informacijama koje su potvrdili naši policijski izvori u Vukovaru,
spomenik Jean-Michel Nicolieu, evo molim režiju da pusti telop da vidimo što su razbojnici napravili, oskrnavio je 14-godišnjak čije ime ne smijemo normalno zbog zakona objaviti. Riječ je dakle o grupi mlađih ljudi srpske nacionalnosti koji su harali Vukovarom. Oni su napravili još neke druge vandalske činove, ali ovo je sigurno najgori. Ali ono što je zanimljivo, gospodine Josiću, taj 14-godišnjak je zapravo sin policajca koji radi na graničnom prijelazu Tovarnik i bio je pripadnik u vrijeme Domovinskog rata milicije takozvane SAO Krajine. Recite nam što vi znate o tome. Čujte, to nije prvi puta da se takve stvari događaju. Mi smo upozoravali više puta i stalno govorimo o tome. Znači, mi nemamo problem u Vukovaru sa Srbima, mi imamo problem sa četnicima. Znači, problem je što mi imamo ljude koji su pucali po Hrvatskoj, ko zna šta su sve radili, abolirani su i rade danas u hrvatskoj policiji. Znači, ovo je samo jedan od tih događanja. Milicajac SAO Krajine, današnji hrvatski policajac, je išarao autobus Dinamovu kad je bio tu u Vukovaru ćiriličnim pismom. Naravno da nije bio sankcioniran. Sinovi od raznih milicajaca sa Ukrajine rade svakakve stvari svakodnevno. Provokacije su ovdje normalna stvar. Mi upozoravamo 3,5 godine hrvatsku javnost na događanja u Vukovaru. Nažalost, nikoga to ne zanima. Prije par dana je išla kolona svatova, svadba je bila iz pravca Trpinje. Kad su došli u visinu tamo spomenika Blagi Zadri i spomen domu hrvatskih branitelja na Trpinskoj cesti, izbacili su veliku zastavu sa 4S i 3 prsta. Cijela kolona. Naravno, ljudi koji su sjedili u Mustangu, u kafiću, tu je bio turnir u Beli, bili su izrevoltirani sa time, skočili su. Jedan je bacio je stolicu na auto. I sad će biti problem. Čovjek koji je bacio stolicu na taj auto vjerojatno će biti kažnjen, a ovi će platiti kaznu 500 kuna zato što nisu imali hrvatsku zastavu u srpsko obilježje. Iako ovo nije bila srpska zastava, znači to nije srpska zastava, to što ove nacionalne manjine u Hrvatskoj, nego to je prava srpska četnička zastava. Gospodine Josiću, a za konkretan slučaj oskrnuća Jean-Michelu, biste Jean-Michela, znate. Recite ove podatke koje sam ja iznio, jeste vi čuli za te podatke? Pa čuo sam za podatke, ja sam se odmah nasmio i rekao sam čim sam čuo da se to dogodilo, da to može biti samo ili milicajac ili njegov sin i djeca. Znači, to je svakodnevno ponašanje milicajaca sa Ukrajine. Međutim, ako mi nešto govorimo protiv tih ljudi, mi smo ekstremisti, mi smo nacionalisti, a oni su ugledni građani ovoga našega društva. To je sve kriva hrvatska vlast koja je abolirala sve te ljude. Prema tome, da su odgovarali, da su kažnjeni, ne bi imali danas tih problema. Evo, ja neću kršiti zakon i neću odati ime 14-godišnjaka koji je počinio ovaj zločin. Jer ipak to je izgleda i stvar kućnog odgoja pomalo, oni su odgajani u velikosrpskom duhu, ali meni ti jedan zakon ne sprečava da ne otkrijem ime milicajca SAO Krajine, njegovog oca. To su me upozorili ljudi iz udruge 100%-nih ratnih vojnih invalida i evo, potpuno svjestan ću reći da se milicajac SAO Krajine koji radi kao hrvatski policajac na graničnom prijelazu u Tovarniku zove, dragi gledatelji, Dejan Banov. Eto, neka se zna tko radi u hrvatskoj policiji i neka se zna kako odgajaju svoju djecu i kakvi se onda zločini događaju. Gospodine Bujanec, imam jednu rečenicu ako mogu dodati u ovaj razgovor. Kad čuo sam interesantnu temu o Zoranu Milanoviću i o bivšoj vladi, volio bih samo reći jednu stvar ovako. Njegovo licimjerstvo sada na ovu izjavu, kada ga je general Đuro Dečak pitao što će raditi ako se univerzalna jurisdikcija ne ukine. Znači, to je toliko licemjeran odgovor. Nažalost, čini mi se da mu je gospodin Dečak pravio propagandu sa time, znači predizbornu kampanju. Zoran Milanović jako dobro zna što znači univerzalna jurisdikcija. Njegova vlada
je priznala i univerzalnu jurisdikciju i priznala je sud za ratne zločine u Beogradu u onome trenutku kad su priznali kaznu Veljku Mariću u Beogradu. Znači, Veljko Marić nije suđen u Hrvatskoj, njemu je kazna priznata. Prema tome priznat je i taj sud i univerzalna jurisdikcija. I evo za kraj vašeg javljanja da vidimo jedan telop, da vidimo što je izjavio srbijanski ministar vanjskih poslova. Ovdje se takve izjave ismijavaju, međutim, on je ministar vanjskih poslova. Dačić kaže, tragikomično je da Hrvatska poziva na okretanje k budućnosti, a sve više djeci daju ime Ante. Pa dobro, evo, ja sam već davno odlučio, gospodine Josiću, da ću svog sina nazvati Ante. Dačiću će to smetati. Ali dajte mi vi recite, oni čak nama ne daju da djecu zovemo Ante, kud je to došlo. Paralelno mjere slova po zastavama, onaj nekakav Bojan Glavašević. Kako to komentirate? Pa čujte, samim time što ste sami sve rekli, mislim da tu nema više, ne treba ništa dodati. Nažalost, mi imamo 20-30% ljudi u Hrvatskoj koji ovu državu ne vole. I sve bi napravili da dođe ponovo Jugoslavija. Prema tome ne čudi mene niti Bojanova priča, Bojan to priča svakodnevno. Bojan neće nikada reći da je njegov otac ubijen na Ovčari, da je, znači, ubili su ga motikama, letvama, grabljama, lopatama, a ne metka. Međutim, Bojan svaki puta kaže da je njegov otac poginio od metka. On čak neće ni da prizna da su njegovog oca umlatili. Gospodine Josiću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Bićete uskoro i naš gost. Pozdrav hrvatskom Vukovaru. Hvala, Bog, pozdrav svima. Gospodine Vukušić, nemamo više puno vremena. Znam da vam je pokojni Miro Barišić bio veliki prijatelj. Pogledajte, eto, režija će pustiti ponovo oskrnavljen spomenik Miri Barišiću u Dragama. Kako ste vi doživjeli ovo nedjelo i zašto policija, evo, ok, u Vukovaru moramo pohvaliti da je policija brzo reagirala, zašto još nemamo počinitelja spomenika u Dragama? Je li možda zbog toga je član Foruma mladih SDP-a? Pa ako postoje indicije da je član Foruma SDP-a, onda je to problem. Onda je to problem, politički problem i profesionalnog rada policije. Znači da je policija pod političkim utjecajem i to što je interesantno, stranke koja je u opoziciji. U prošlom prilogu sam rekao da je ovaj događaj u Dragama sa spomenikom Miru Barišiću politički vandalizam. Međutim, ovo što se dogodilo u Vukovaru, kad se vidi gdje je crvenom bojom zašarano da je to na mjestu gdje je hrvatski dragovoljac Francuske ubijen, likvidiran, to se ne može smatrati običnim vandalizmom, to je već na granici sa političkim terorizmom. Za kraj, ono, evo kratko, molim vas da odgovorite, to naši gledatelje jako zanima. Sad kada je presuđeno u Minhenu, sad će mnogi pitati gdje je novac, ko je financirao obranu, ima li UDBA veze sa bankama u Hrvatskoj, sa tajkunima u Hrvatskoj. Evo, nije niti HDZ potpuno svet, postoji jedan gradonačelnik koji je u poslovnoj suradnji na neki način sa Vanjom Špiljkom, grade se marine po obali. Je li možda evo baš taj konkretni gradonačelnik zbog toga u kuloarima često proziva Zlatka Hasanbegovića koji se zalaže za suočavanje s prošlošću, a ovi neki iz HDZ-a rade biznis s njima? Pa mislim da je taj moment najškakljiviji, najproblematičniji za te strukture, jer suočavanje sa negativnim nasljeđom totalitarnog komunističkog režima bi trebao uključivati isto propitkivanje i suočavanje sa privatizacijom i pretvorom u Hrvatskoj i otkrivanjem po kojim normama i pravnim i gospodarskim i nacionalnim i etičkim je to sve skupa provedeno i tko su glavni tajkuni u Hrvatskoj. Spominjalo se da je Tuđman imao plan da 200 obitelji preuzme hrvatsko gospodarstvo, da se obogati. Ja prvo ne vjerujem da je on taj plan imao, međutim, ako ga imao,
iako je on imao tih svojih 200 ljudi, ja vjerujem da je od 200 ljudi koji sad stvarno vladaju u Hrvatskoj, 190 sigurno bilo mimo njegova plana i da je to po planu nekoga koji je planirao raspad, sudjelovao i nastojao planirati raspad Jugoslavije u prvom redu da zadrži ne samo svoje političke pozicije i dominaciju, nego u prvom redu gospodarsku i financijsku. Gospodine Vukušiću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Drage gledateljice i poštovani gledatelji, na kraju ćemo reći i da gospodin Vukušić priprema dvije nove knjige. Jedna će biti o suđenju u Minhenu, a druga će biti priručnik o UDBA-i, ali to će biti teme u našim emisijama kada te knjige izađu. U svakom slučaju, hvala vam za te knjige koje pripremate, gospodine Vukušiću. Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za danas. Vidimo se u Bujici sljedećeg tjedna, gdje ćemo imati sjajnih tema i velikih afera. Zato i sljedeći tjedan gledajte Bujicu. Doviđenja.